Hvala potpredsjedniče. Uvaženi državni tajniče, spomenuli ste u svom izvještaju i ovim završnim odredbama stoji da će Ministarstvo poljoprivrede do kraja ove godine osigurati oko 300.000 kuna za financiranje komore dok se ne ustroji nova skupština, dok ne krene obvezna naplata članstva. Već sam u prvom čitanju rekao da tih 300.000 kuna neće biti dostatno da bi do kraja godine završili poslovanje Hrvatska poljoprivredna komora, jer ona treba poljoprivrednim proizvođačima zbog zajedničkog nastupa na tržištu. Već vidimo pozitivne pomake kroz cijenu goriva koje se omogućuju u dogovoru sa nekim trgovcima i sigurno ima važnosti da Hrvatska poljoprivredna komora postoji, da bude organizacija svih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstva. Međutim, oni moraju osjetiti da njima komora treba i da to profunkcionira. To ne može bez novca i zato je važno da ovi startnih 300.000 kuna povećate bar na 500, kako je gospodin Križanić rekao, zbog članstva u drugim organizacijama, a do godine će trebati 1.000.000 kuna iz Ministarstva poljoprivrede dok komora ne stasa i dok ne dođe do drugih izvora prihoda, pa vas molim da to uvažite.